Zamolila si me jednom, dobro se sjećam, kao da je jučer bilo. Pričaj mi o tome, kako si me prvi puta volio. Kako si prvi puta pamet izgubio zbog mene. Kako si me prvi puta osvajao svojim ustama, dok sam bez ičega na sebi ležala ispod tebe drhtureći od zanosa, želje i iščekivanja. Kako si tim usnama svojim skidao kap po kap uzbuđenja s moje kože, dok sam ja nakon dugo vremena jednostavno nestajala ispod tebe kao u nekom snu. Nesvjesna svojih uzdaha, a i tekako svjesna tvojih dodira, tvojih misli i želja. Želio si tada jedino mene, nikog drugog, samo mene. Dao si mi to do znanja. Rukama hvatao moj strug, povlačići me na sebe i čvrsto me držao dok si nizao poljupce svuda gdje ljudska mašta uopće doseže. Osjetila sam tvoju prisutnost u mome uzbuđenom tijelu i slušala svoju krv kako vri, dok si ti zajedno s uzdasima u mene unosio svoje srce. Osjetila sam te u mojim žilama, a ti me nisi prestajao voljeti, ne odmaknuši se s mene ni jednom do zadnjeg trena, do onog momenta kada si me tihim glasom pitao onako smeten: smijem li sada podivljati u tebi? I kada je sve tvoje odjednom postalo moje, kada si me ispunio srećom koju još uvijek držim u sebi. Pamtim sjaj tvoga lica i osmijeh koji je nastao tada. Ali znaš, šutljivo moje, baš bih voljela čuti od tebe još stotinu puta kako je tebi bilo kada si me prvi puta volio.